Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Nakon burnog vikenda, koji se ne stišava zbog najmasovnijeg prosvjeda u demokratskoj Hrvatskoj, iza kojeg nisu stajale dvije velike, navodno, političke stranke, ni HDZ, ni SDP, prvog takvog građanskog prosvjeda na kojem nije bilo ljudi samo jedne ideologije, jednog svjetonazora, nego različitih, različite dobi, cijele obitelji s djecom, moramo to obraditi u Bujici. Moramo obraditi bez cenzure. Moramo to radi interesa javnosti, radi toga jer u nekim drugim medijima pretežiraju promicanje lažnih vijesti, a onda to proglašavaju istinom. Zbog toga je ekskluzivno večeras u Bujici čovjek koji nije ova dva dana govorio za druge medije, iako su ga gotovo svi tražili izjave, intervjue itd. Zadovoljstvo mi je čast u studiju Bujice pozdraviti dragovoljca Domovinskog rata, ekonomista po struci, visoko obrazovanog čovjeka, instruktora fitnessa i bodybuildinga koji je usred lockdowna zatvorio svoju teretanu, poduzetnika vlasnika teretane i voditelja programa na prosvjedu Zajedno za slobodu protiv COVID potvrda, gospodina Andrija Klarića. Gospodine Klariću, dobro vam večer, poštovanje, hvala vam što ste došli u Bujicu. Dobro večer, Velimire, vama i vašim gledateljima. Idemo odmah na naš uvodni prilog koji će biti bitno drukčiji od priloga na svim drugim televizijama. Vidjet ćete izvještaj kolegice Andreje Jelene Barešić koja je pratila prosvjed. Naravno, imamo još materijala koji ćemo puštati tijekom tjedna, koji smo puštali u drugim emisijama. Prekratko je vrijeme, pa krenimo odmah. Pozdrav, slobodni ljudi! U Zagrebu je ove subote održan najveći dosad prosvjed protiv stožeraških mjera za slobodu i za ukidanje takozvanih COVID potvrda. Za početak moramo proći jednu demokratsku proceduru. Dakle, imamo za izglasat dva zakona. Ja sam Njonjo, a vi ste Sabor. Ja predlažem točku dnevnog reda, odnosno zakon, onaj koji je za, digne obje ruke i kaže za. Onaj koji je protiv, spusti ruke i šuti i neodlično li također. Dogovoreno? Predlog zakona je, ukidaju se COVID potvrde odmah, to je za! Protiv, ko je suzdržan, mogu konstatirati u zapisnik da je izglasan ovaj zakon jednoglasno. Zabranjuje se donošenje novog zakona o COVID potvrdama ikada više u Republici Hrvatskoj. Kto je za? Kto je protiv? Suzdržan? Konstatira da je ovaj zakon donesen jednoglasno. Prema središnjem Zagrebačkom trgu slile su se kolone ljudi iz čak nekoliko smjerova, a najbrojnije su bile one koje su krenule od Stare džamije iz Trga Francuske Republike. Iako su se na Jelačić placu okupili i mladi i stari, mnoštvo kulturnih i pristojnih ljudi različitog obrazovanja i cijele obitelji s djecom, vijesti koje je cijeli vikend naciji servirao takozvani mainstream započinjale su uglavnom pričom o navodnim incidentima. Ere, odlazi,
Zbog nezadovoljstva izvještavanjem tijekom cijele korona krize za vrijeme izjave gradonačelnika Sinja Mire Bulja, prosvjednici su negodovali protiv uređivačke politike RTL-a, nakon čega ih je novinar Goran Latković u javljanju uživo optužio za fizičko nasilje. Međutim, varaždinski mostovci Denis Mladenović, Miodrag Habulan i Mladen Levanić javno su objavili da je sve bila prenapuhana laž. Novinari portala Index.hr smjestili su svoju kameru lijevo od nas, a pored njih i RTL. Nakon toga pojavio se i reporter RTL-a Goran Latković, koji se javio uživo u 16.30 sati. Netom prije javljanja javio se na mobitel, koliko smo čuli, zvali su ga iz redakcije. Stajali smo pored njega. Rekao im je da ga je netko dolje u gužvi ošinuo i trknuo. Priča uživo netom nakon toga malo se je promijenila. To je čula cijela Hrvatska. Napuhanu laž bez argumenata, bez dokaza. Eto, tu smo da govorimo istinu, bez obzira na posljedice. Sve potkrijepljujemo izvornim i originalnim fotografijama. Novinari Indeksa nakon njegovog javljanja rukama su prekrili zvučnik mobitela kojim su snimali uživo s trga, jer smo ušli u raspravu s gospodinom Latkovićem oko toga zašto iznosi takve tvrdnje o broju prosvjednika i ružnoj situaciji koju je navodno doživio. Tužno. Vijest o navodnom napadu na novinara RTL-a postala je odjednom glavna u većini izvještaja s trga bana Josipa Jelačića, a na nju se ubrzo nadovezao i već tradicionalni rat brojkama, koje su evidentno umanjivane i lažirane. Na Jelačić placu su se u subotu okupili ljudi različitih svjetonazora i političkih pogleda. Ovo je izraz građanskoga i narodnog bunta protiv epidemiološki, javno-zdravstveno, zdravorazumski, neutemeljenih, represivnih, segregacijskih mjera koje izazivaju društveni razdor i koji otvaraju put s kojega neće biti povratka trajne društvene represije. Od prvog razreda osnovne škole ne podnosim zastrašivanje, ni ljude koji zastrašuju. Danas sam tu da se zakone donose u Hrvatskom saboru, a ne da ih donosi stožer. Tijela koje je uvelo jednu vrstu puzajućeg državnog udara. Ovo je prešlo svaku mjeru. Postavlja se pitanje gdje su udruge za ljudska prava. Što misle o teroru koji provodi stožer? A to nije normalno, to nema nigdje na svijetu. Jesu li COVID potvrde zapravo prisilno cijepljenje? Jesu. Treba se svaki dan testirati. Ljudi koji su cijepljeni također mogu prenesti zarazu isto kao ja koji nisam cijepljen. COVID potvrde nigdje nisu se pokazale efikasne, nego naprotiv kontraproduktivne su. To neće se maknuti, mi ćemo ih maknuti. Nisu se gurali u prve redove vodeći računa o tome da je ukidanje COVID potvrda nadstranačko pitanje i stvar borbe za slobodu svakog građanina, bez obzira je li on lijevo ili desno, je li cijepljen ili nije cijepljen. Skupili smo se sa svih strana Hrvatske bez podjela. Nema lijevih, desnih, ovih, onih. Svi smo mi jedno. Ključna poruka subotnjeg okupljanja može se sažeti u nekoliko važnih činjenica. Ovo je definitivno bio najveći protusistemski prosvjed u 30 godina hrvatske demokracije. Poveli su ga obični, neopterećeni ljudi, poduzetnici i nezavisni intelektualci, slobodno misleći znanstvenici, bez ikakvog zaleđa. Prosvjed je dokazao da je moguće na istom mjestu okupiti ljude različitih ideoloških predznaka, kojima je najznačajnija poveznica briga za budućnost njihove djece, a sve pod zajedničkim nazivnikom slobode, s kojom se ne može trgovati, ni pod koju cijenu. Thank you.
Eto, dragi gledatelji, ja zaista ne znam što ste gledali na drugim televizijama. Vjerujem da ovo, barem mnogo od ovoga, vidjeli niste. Zato postoji Bujica, postoji Zean televizija i naše partnerske televizije. Krenimo redom. Gospodine Klariću, neću vas zvati Njonjo, jer je to nepristojno, da me ne bi tužili kao što je gospodin predsjednik Sabora Gordan Jandroković zaprijetio tužbom onima koji bi ga tako eventualno zvali. Ali kako ste doživjeli činjenicu da se poput stare Grčke u demokratskoj Hrvatskoj 2021. praktički Sabor preselio na Trg, a da ste vi bili predsjednik Sabora kojeg je narod častio epitetom Njonjo? Pa prvo da kažem ovo što sam sad vidio, prvi put vidim ovak iz kamera. Bio sam uživo tamo i ponovo sam se naježio. Ono je bilo čarobno. To se ne da opisati riječima. A sad, narod ima pravo jer mi zaslužujemo slobodu i odnosno, mi smo slobodni ljudi. Svaki ima pravo mene da naziva kako želi. Ja se ne osjećam pogođen na bilo koji način, ali ja sam bio taj tog trenutka i samo tog trenutka i tako kratko i više od toga niti želim biti. Kako je sve počelo? Danas kada ste najavljivali da ćete upravo u ovoj emisiji otkriti neke stvari, mislim da je važno reći da ste eto, od prvog dana u toj priči, da ste spremno otišli čak i u pritvor zbog svojih uvjerenja i zbog te borbe. Tko je sve organiziralo? Evo danas vidimo po mnogim medijima da to sve skupa nije bilo slučajno, da je to neka praktički kontrarevolucionarna organizacija, kao što se govorilo u Staljinovoj Rusiji. Jeste li imali pomagače? Jesu li to zapravo neke akcije koje su dobro organizirane, kao što misli i premijer Plenković? Ili je to sve skupa zaista spontano, kao što tvrdi i kolegica Andreja Elena Barišić u prilogu? Prvo da vas ispravim, nisam ja prvi. Prije mene je bilo oni koji su već krenuli u tu priču još prošle godine u 9. mjesecu. Rekao sam samo da ste prvi završili u pritvoru. A to? To je točno. Možda jest, da. Ok. Dakle, ispričat ću danas u detalje kako se i što dogodilo, jer vrlo vjerojatno najveći dio vaših gledatelja neće vjerovati. A oni koji ovo pričaju će samo prezentirati i vidjeti koliko su potpuno neupućeni, a mogli su samo biti gore i pitati. Krenulo je na sljedeći način. Samo ću zadnja dva tjedna opisati. Sve ovo prije je, ajmo reći, događaj koji su se događali godinu dana u kontinuitetu, prosvjedi i borbe na ovaj ili na onaj način. Ali evo, zadnja dva tjedna, 5. studeni, donose onaj fenomenalni zakon u kome kažu svima COVID potvrde. U jednom času ja snimim nekakav video koji sam pustio na Facebook da vidi moje viđenje toga što su donijeli kao zakon i mene zove, danas ću pospomenuti samo jedno ime jer mi je on dozvolio da mu kažem, ostale nisam uspio dobiti da ih pitam, uglavnom Mate me zove. Kaže, Andrej, ajmo otići do... Mate Knezović. Knezović, da. Ajmo otići do Markovog trga. Prvim ja, ajmo. Krenemo gore, na videu kažem, na Facebooku idem do Markovog trga. I gore se pojavi još 30 ljudi. Mi uzmemo svijeće, zapalimo. Svijeće su bile da rasvjetlimo Markov trg i da sahranimo slobodu. Objavim sliku, pišemo koronafašizam dan 1. Idući dan i dogovorimo se, da se razumijemo, kažemo u 17:30 svaki radni dan smo gore. Idući dan, dva dalmatinska grada napravi isti ritual. Ponesu svijeće i zapale dole, veliko ne, ali u puno većem broju. U nedjelju se nastavlja. U ponedjeljak mi dođemo na trg, odnosno Markov trg gore, svijeća, međutim, moj put ne, nije 30 ljudi, nego 300. I tako malo po malo to je došlo do srijede 60 gradova u cijeloj zemlji. Tih 60 gradova su ljudi, pojedinci, slični nama, koji su osjetili sve isto što i mi, da nam je ugrožena sloboda i ne samo sloboda, ljudska prava, ali ovaj put ozbiljno. U tu srijedu, kada smo tradicionalno se sastajali gore, rodi se ideja među ljudima, ajmo pokušati za subotu nešto više.
pošto subota nije predviđena, ali ajmo ubaciti subotu 15 sati i pozvati ljude možda iz cijele Hrvatske. I tako do subote, kroz Facebook, kroz pozive telefonske, informacije se šire, dolazi subota, 15 popodne, organiziramo autobus. Autobus organizira tako da onaj koji je vlasnik autobusa, to je autobusa razglasom, kaže ja ću ga dati, dovuću ga gore, ja sam uz vas, evo je autobus. Dođe autobus, hoćemo ga parkirati, tamo onaj nespretni policajac, oni se skupili, nespretni policajac kaže pa znate, ne možete ga tu parkirati, pa mi kažemo dajte da imamo pozornicu. Pa ne bi smijeli, neko njega zove. U svakom slučaju mi se na pola parkiramo, leto kao smetamo. Nema veze. Uzmemo lojtre, stavimo lojtre kao pozornicu, skupi se preko 3000 ljudi. Moja procjena. Nisam ih sve brojio, ali bilo je sve puno. Dakle, sve okolne ulice su bune pune. I na tom skupu svi od struke, od znanosti, od običnih ljudi koji svoja svjedočanstva govore, događaj bio fenomenalan. Nakon te subote u nedjelju se dogodi isto jedna inicijativa koju do tada nisam poznavao. Zove se Tihi bijeli marš. Krenuo sa Trga Francuske Republike. I sad kako smo mi bili gore na trgu, tako oni kažu, ispričavam se, nisam rekao važnu stvar, a to je da smo mi nakon te subote odlučili ostati na Markovom trgu do ispunjenja naših zahtjeva. Naši zahtjevi su bili broj 1. Ukidanje COVID potvrda odmah na cijelom teritoriju Republike Hrvatske. Zahtjev 2 je bio zabrana donošenja ikada takvog zakona. I zahtjev 3 je bio dobro čitaj zahtjev 1 i 2. I odlučimo ostati. I tu prvu noć sam ostao gospodin Kristijan Gačina, to je otac od onog Nikole koji nije htio nositi masku u svojoj školi, nije mogao jer ga smetao. U Krapinskim Toplicama. On i ja ostanemo prespavati na Markovom trgu. Kako ste spavali? U vreći? Da, donesu nam vreću. Vojničku. Od 91. Tako je. Tako je, otprilike. I Kristijan i vi. Tako je. S tim da 91. nismo imali baš tako dobre vreće. Ali dobro, to je samo uvod. Zato što se iz toga se izrodilo što? Redovite straže. Dakle, mi gore imamo kotu koja se zove Markov trg i svaki dan se ljudi izmjenjuju po 4 sata u kome jedno večer, a to je briljantno, dakle imamo grupu tu i unutra slike, sad oni kad god izmjene stražu, oni slike pošalju, ja gledam sliku i onako jedan gospodin sa dva sina, jedan imam 12, jedan 14 godina, on gore kaže mi idemo na našu stražu za slobodu. To da suzu pustu 11 na večer. Gledam i ne mogu vjerovati. To se pretvorilo u to. Te straže su i dan danas gore. Straže. To nije nikakav vojni termin. Mi gore smo odlučili čuvati našu slobodu. I to građani obični, najobičniji. Do kad? Do ispunjenja naših zahtjeva. Ove tri točke. Tako je. I dalje. Što dalje, se... nedelja. Dakle, Tihi bijeli marš kreće sa Trga Francuske Republike. Gomila ljudi. Procjena 15.000. Tiho, mirno. Oni se zovu Tihi bijeli marš. Nemaju transparente. Samo dostojanstveno, tiho i pokazuju svoje. Revolt. Dođu od gore do nas, odnosno do trga, Markovog trga. Malo se družimo i to se raziđe. Ponedjeljak, mi vidimo da je rast broja ljudi koji dolaze tamo ogroman. Ponedjeljak na večer, opet se rodi ideja. Veli, Mate, pa hajmo probati mi za ovu subotu sve pozvati, cijelu Hrvatsku. Odlična ideja, hajmo probati. I sve preko društvenih mreža i nekih medija. Telefoni, društvene mreže, medije, tako je. Ja nazovem dvoje, troje ljudi iz Split, Zadar, Šibenik, Rijeka. Šta kažete vi na tu ideju? Izvrsno, ajmo to. Ajmo napraviti to, idemo pozvati sve ljude. Mi se nađemo iduće jutro. Jedan od nas, trojice, koji to smo na neki način svaki dan gore nešto pomagali, se razboli, dobi koronu. I kaže, dečki, ja ne mogu. Bolestan sam. Nije temperatura visoka, ali opet zbog vas
cijela obitelj mi je bolesna. Dobro. I nas dvojica jutro sjedimo, šta ćemo? I si ti čuo da će oni, bila kolona, ponovo biti u subotu? Vjerujem, ja čuo sam. Amo njih zvati. Ajde, mi nazovemo tu gospođu koja to organizira. I veli ona, da, da, mi smo u subotu u 15 sati. Pa mi bi htjeli u subotu u 15 sati. Amo se spojiti. Kak? Pa ajmo. Veli, mi krećemo sa trga Francuske republike, super. A mi ćemo sa trga žrtava fašizma. I simbolički dobro. Trg Francuske republike, znamo kako je u Francuskoj nastala republika, a znamo kako izgleda kad si žrtva fašizma. Danas to doživljavamo. I ajde, idemo, kako ćemo to nazvat, pa onda nešto, kako da se uskladi, ajde, za, kako? Zahtjev za slobodu, stop COVID potvrdama, ali uglavnom zahtjev za slobodu. I to se dogovorimo u doslovno 10 minuta. Ja idem kući, snimim video, opet pustim na društvene mreže. Taj video sadržava poziv svima da se skupimo. Istu stvar naprave u Splitu, Zadru, Šibeniku. Oni nas zovu, dakle, svugdje se događa ista stvar. Obični građani šalju poruku neko preko Fejsa, neko preko ovih Instagrama, kako god, neko telefonom. Idemo se okupiti u subotu u 15 sati na trgu Bana Jelačića. Imamo dvije kolone. Jedna kreće s trga Francuske republike, druga kreće s trga žrtava fašizma. U međuvremenu se napravi nekakav plakat. Mi to pustimo kroz mreže. Idući dan kreće dijeljenje tog plakata koludo. Na sve strane. Odjednom vidi se, reakcije su briljantne. Cijela Hrvatska se krenula buditi. Mali, obični ljudi dolaze, lijepe, uzmu taj preslik, kopiraju kući sami, u svom trošku. Dakle, ukupni budžet te organizacije je bilo koliko je koji ima u džepu. Doslovno. Svaki je dao nešto da nešto napravi. Cijela Hrvatska do četvrtka bruji u petak, čak mislim da već u četvrtak, i političke stranke određene prepoznaju da je to to. Koje političke stranke? Znam da su u petak najkasnije, a neki već u četvrtak, podijelili dva zastupnika iz Europarlamenta, zatim iz Domovinskog pokreta, zatim iz Mosta, pojedinci, zvučni pojedinci iz Hrvatske koji se bave ovim ili onim. Dakle, to je spektar ljudi koje nikada, nikada na nijedan način, oko ničega, možda oko nogometa, eventualno, bi mogli staviti za isti stol. Svi dijele, svi pozivaju. I vidimo petak da je to nešto što će se dogoditi i što se nije dogodilo u povijesti. I onda se dogodilo to što se dogodilo i krenule su manipulacije brojkama. Ajmo prvo i to raščistiti, ali prije... Naravno da i mi kao redakcija i kao televizija uvijek osuđujemo bilo kakvo nasilje. Trg je bio prepun ljudi, brojke kreću od onih koji su umanjivali, govorili da je 15, preko predsjednika koji kaže da je 50, do ljudi koji su imali iskustvo već ranije s takvim skupovima, kažu 100 000. Ja sam vodio neke skupove drukčijeg karaktera u vrijeme progona hrvatskih branitelja. Jednako je bio pun trg, sve okolne ulice su bile pune i tada se govorilo o 100 000. No dobro, rekli smo sad sve ko je šta rekao, čut ćemo malo kasnije što je rekao i predsjednik Republike, ali prije toga kako mi osuđujemo nasilje. Ali osuđujemo i kada netko zapravo ne govori istinu. Ja sad ne znam zaista je li bilo nasilja ili su upravo ovi koji govore da je to laž. Međutim, vidjeli smo ovdje u prilogu objavu varaždinskih mostovaca koji su javno ostavili svoj broj telefona i rekli da su spremni svjedočiti dokazima. Riječ je o Mladenu Levaniću, Miodragu Habulanu i Denisu Mladenoviću. Oni su spremni javno svjedočiti da napada na način na koji je opisan nije bilo. Bilo je skandiranja zbog nezadovoljstva uređivačkom politikom. To sigurno nije ugodno, ali kažu da napada nije bilo i onda me to odmah posjetilo na onaj festival Slobode prvi kada je se ispostavilo da su prikazivane fake snimke hitne pomoći sa potpuno pogrešnog kuta i malo ljudi onda tu sumnjaju. Kako ste vi doživjeli da vijest nije bilo
to što su se tamo okupili ljudi različitog obrazovanja, obitelji s djecom, ljudi različitih svjetonazora po prvi puta, oko nečeg što ih sve ujedinjuje, u jednom građanskom zahtjevu za slobodu, nego je vijest bio napad na novinare koji u najmanju ruku, barem do sada, nije dokazan. Ja ću vam to komparirati sa situacijama koje su se događale gore dok sam bio, a bio sam svaki dan na Trgu Svetog Marka. Jer ovdje je bilo toliko ljudi, pazite, to je, sad kad ste rekli s brojkama, mi znamo provjereno da postoji softver koji mjeri po kvadratnom metru. Mi smo ga upotrebili. Dakle, kada popunite sve, cijeli trg, one ulice, softver koji to mjeri je 80.000 ljudi. Na tome, to nismo mi izbrojali. To je neko koje je, a to ima i dostupno svakom podatku. Ali, manje važno to, toliko je ljudi bilo, nije bilo incidenta, nije bilo osiguranja osim policijskog. I to je posebna priča sa policijskim osiguranjem, jer to su toliko fenomenalni momci. Poslije ću vam ispričati jednu fenomenalnu priču. Ali samo slika. Prolazimo, oni čuvaju jednu, kad smo trgu žrtava fašizma, oni su čuvali jednu zgradu sa jednom strankom koja je tamo. I to su momci koji su morali imati one maske crne. Oni inače to ima interventno da se ne znaju njihova lica, jer ipak tako je sigurnost. I prolazim i gledam ih u oči, oni ovako. Jedan nam migne, pa drugi nam migne. Samo što ne bi rekli ovak. Dakle, ti ljudi odobravaju to što mi radimo. To je ispred, oprostite što sam vas prekinuo, to je ispred HDZ-a bio. Naime, jako su bili hrabri. Navodno su maknuli one naljepnice gdje se vidi HDZ, pa su ih tek nakon dva dana vratili. Mislim, interventna policija nije trebala čuvati u subotu sjedište stranaka koje ste pobrojali. Biću posve korektan. Niti Mosta, niti Domovinskog pokreta. Dakle, te stranke nije trebala čuvati policija, ali HDZ je. Zašto? Nije trebalo ni njih, niko ih nije bi dirao. Pošteno. Oni su strah svoj proizveli u svojim glavama, a to dolazi najčešće iz nečiste savjesti, a ne iz stvarne opasnosti. Ali zaboravimo to. Dakle, gore se događalo stalno na Gornjem gradu susreti gdje smo nešto govorili, družili. Sve sad jednom prilikom dolazi HTV. I sad taj snimatelj HTV-a pokušava dobiti razgovor s nekim i ljudi ne žele razgovarati. Jer smo u međuvremenu se dogodilo da su ljudi samo inicijativno postavili standarde među medijima. Naime, nama su svi mediji jednaki, ali mi nismo svim medijima jednaki. I onda smo rekli ovako. Rekli, kad kažem ja, nismo to ja. Mi, to je hrvatski narod. Tu nema prvih, drugih, tu su svi jednaki. Doslovno je hrvatski narod. Govorim mi s razlogom da ipak moram upotrebiti neku zamjenicu. Taj snimatelj, neće niko s njim razgovarati. Jer smo neke standarde postavili. Ako već mi njima nismo jednaki, onda ćemo prema jednima davati opušteno, među kojima i Z1, opušteno izjave i davat će svatko. A među ovima koji ne prenose istinu u potpunosti ili je na neki način falsificiraju, njima ćemo davati samo uživo i ne svak, nego samo neki. Zašto? Zato što uživo nas ne mogu izrezati. Uglavnom, nećemo dati niko, čak i počnemo fučkati. I on u jednom času dosta agresivno, dobro, ne želim nija više ovako, ja ga smirim i kažem, gospod, recite mi da si možda ne bi trebali postaviti pitanje, a zašto ljudi ovako misle o vama? Da li uistinu mislite da tako dobro radite svoj posao da vam nema niko ništa za zamjeriti? Naime, Hrvatska televizija svaki mjesec od svakog ovog građanina po sili zakona uzima 80 kuna, iako je ne gledamo. Zar ne mislite da ti ljudi imaju pravo bar da se ljute? On se malo smirio, hajde, uzeo nekakvu izjavu, izašao van. I onda sam vam rekao, pošto je došla njega kolegica, rekao sam, evo vidite da je sve može proći u redu. Samo možda ipak bi trebalo razmisliti o tome na koji način vi prenosite informacije. To je slika. Dajte da vidimo još jednu sliku. Da vidimo sliku trga iz 2016. godine, kada je bio prosvjed za takozvanu obrazovnu reformu i sliku od subote u 15 sati protiv COVID potvrda. Ovo je slika od subote desno. Sa indeksa, Babićevci kažu 15.000. Ova lijevo je 24 sata, mislim 2016. godina. Oni kažu, vidi se da je manje ljudi na trgu, 50.000 ljudi podržalo reformu. E sad, ili sam ja lud i dobro ne vidim i čorav, ili
Babićevci imaju problema s matematikom. Ja sad moram stati u obranu što vi kažete, Babićevaca, odnosno Indeksa. Indeks je jedini gore sa Gornjeg grada svaki dan uživo prenosio. I vi vidite, možete ići na moj profil, naime, stalno sam u Fesu na profilu objavljivo. U jednom trenutku, kako su oni stalno išli uživo, a to je važno, vidi se što se događa, rekao sam, ajmo pozdraviti momke koji su tu svaki dan. Ona televizija koju mi dajemo novce svaki mjesec, njih nema, tu i tamo dođu, ono se ljute. Ovi koji kontinuirano pišu protiv nas, koji svaki put nas to stave da nas ocrne, da nas naziva svakim imenima, ali oni su svaki dan tu. Idemo im pljesak, da čujete koji pljesak je bio. To su ljudi objeručke prihvatili, niko ih pipno nije. Dakle, postoje svjedoci i snimke. Sve se može pogledati. Znači, vi smatrate u slučaju novinara kolege Latkovića da oni nemaju snimke kojim bi mogli dokazati njegove riječi da je grubo fizički napadnut. Nemam pojma, ne vjerujem da imaju. Ali evo, reći ću vam primjer jednog vašeg kolege koji je bio gore i snimao je kad je onaj sukob bio između Plenkovića i Milanovića oko Banožića. I on sad snima to i vidi nas kako se okupljamo. Ja s njim krenem razgovarat, prijateljski normalno, međutim krenemo o temi koja je ovo. I u toj temi se ne slažemo. I na neki način dosta nervozno reagira na moja pitanja, jer moja pitanja su bila uglavnom, možete mi reći izvor toga što govorite? Onda bi rekao, pa to se zna. Pa rekao, ja bih isto htio znati, dajte mi izvor. Ukratko, mi smo došli do zaključka da nema izvora, postoje uvjerenja. A razlika između, ja sam došao do zaključka, između uvjerenja i sumnji jeste su uvjerenja spadaju u religiju, a sumnje u znanost. E, dajte mi još recite što se RTL-a tiče. Evo, ja zaista ne želim ništa protiv kolega. Pa zašto nisu dali Borisu Miševiću da izvještava sa prosvjeda protiv COVID potvrda? Zašto on to nije mogao odraditi? Ja sam siguran da bi vrlo profesionalno to odradio. Pa ja ne poznam gospodina Miševića. Sad smo se upoznali u ovoj situaciji jer propagiramo istu stvar, istinu o koroni. Možda i nije dobro da ga, možda on ne bi previše objektivan bio. Naime, evo sad imamo slučajeve. Oni stalno, mainstream mediji, pozovu nekog stručnjaka. Nazovu ga oni stručnjakom. Međutim, stručnjaka koji je već zauzeo stranu. Dakle, već unaprijed se zna šta on propagira. Upravo naprijed se zna da on zauzima stranu službene politike, da u nju nema sumnje i sada tumači bilo koju situaciju s te pozicije. To je potpuno neobjektivno. To je čisti PR i promocija, a ne davanje mišljenja, pogotovo nestručnih mišljenja. Idemo sad vidjeti, dragi gledatelji, što je o prosvjedu u subotu danas rekao predsjednik Republike, gospodin Zoran Milanović. Kad govorimo koliko je ljudi bilo, time se manipulira u hrvatskoj javnosti od strane zainteresiranih više nego sa, ne znam s čim, ono, sa brojem poginulih u jednom koncentracijskom logoru. Dakle, ili je ovo ili je ovo. Pa recimo, jučer je bilo 10 ili 15 tisuća ili 100 ljudi, ali kad su bili prosvjedi za kurikularnu reformu, kad su bili ljudi onako u žutom, kad je bilo jednako puno, onda je bilo 50 tisuća ljudi. Moj zaključak je da ili su ljudi postali deblji, ili se zimi oblače ko međedi, pa onda naprosto ta lagana roba u šestom mjesecu nije ista kao i zimska roba, pa tamo gdje stane 50 tisuća, zimi stane 15 tisuća, sve krca. To je bilo jako puno ljudi. Jako puno. Ovo je bio spontani revolt. Ne nasilan. 50 tisuća ljudi je došlo. Šta? Izazvat građanski rat? Ili reći dosta glupiranja? Dosta glupiranja. Nismo pali s kruške. Gledamo kako je u svijetu. Gledamo kako je u Skandinaviji. Tamo isto živi homo sapiens. Ovo je represija nulte kategorije. Ovo je protuustavno. Ovo je nemoralno od početka. A kad sam ja počeo govoriti o tome, prošlog petka, figurativno, čekao sam i gledao sam. Međutim, ovo što se sada događa je naprosto impuls koji dolazi iz nekih krugova u Europi, dosta i od briselskih tupoglavaca, nema ga u Skandinaviji, nema ga u Velikoj Britaniji, nema ga u SAD-u koji se podijelio strašno oko toga. I općenito je, dakle, dehumanizirajuće dijeliti ljude između vakciniranih i nevakciniranih. To je krajnje ono primitivna, podnostavljena filozofija o kojoj, evo, u Lancetu, koji naravno se ne prodaje na Vjesnikovom kiosku, dakle, se objavljuju radovi na tu temu, sociomedicinski. Naprosto ono, koja je razlika? Ove odluke ne donosi nikakva znanost. Ovo je sve impuls.
koje neku dolazi. I danas će altinski ambasador biti pozvan, kad već oni pozivaju naše kod nas, da mu izrazimo našu duboku zabrinutost za temelje ljudske slobode u Austriji. To se radi. Dakle, naše ambasadore stalno pozivaju radi neke gluposti. Pa ćemo i mi njihove. Ako mogu Nizozemci i ne znam ko svaki tjedan komentirati Bosnu i Hercegovinu, onda ću ja komentirati Rotterdam. Pobunio vam se narod. I to ne useljenici, nego plavokosi, plavoki Nizozemci su se pobunili. Razmišljajte malo, gospodo. I sad ću opet ja reći svima onima koji su me napadali da sam kriv što je Milanović došao na vlast, jer smo prozivali navodno na neki bojkot u drugome krugu, a ti isti ga sada hvale, da me više ne napadaju. Gospodine Klariću, kako ste doživjeli riječi čovjeka koji je ipak, za razliku od Andreja Plenkovića, na izborima dobio preko milijun glasova? Pa već sam jedan put napisao na Facebooku komentar da ne mogu vjerovati sam sebi da ću moći pohvaliti predsjednika. Naime, moj stav prema političaru nije baš, čak nije za izgovoriti ovdje. Tako da, sjajna rečenica, ovo je odlično opisao. Čestitamo na tome, na hrabrosti da to može u ovim uvjetima gdje ga svi napadaju i pogotovo mainstream mediji tvrde da je on na nečijoj strani, on je uistinu govori ovdje istinu. Naime, kad spominje Nizozemsku, prije 2-3 dana su tamo ljudi poginuli. Poginuli su nakon uvođenja COVID potvrda. Jesu li ranjeni ili su poginuli, da nas ne optuže? Znam da se puca. Pa iz nekih izvora kažu da su ranjeni, iz onih naših izvora koji mi dobivamo neke informacije, to su istiniti izvori pravih ljudi koji tamo žive, a ne prenešene informacije sa njihovih službenih medija. Da, nažalost, bilo je mrtvih. I ono što cijelo vrijeme pokušavamo, obični građani, pokušavamo spriječiti da se to ovdje dogodi. Ovaj bunt je zadnji korak kojem molimo za početak, a poslije ćemo tražiti, inzistirati da se stane s ovim, da ne budemo gledali scenarije koje se vide u Nizozemskoj. Ovo je vrlo opasno. Ovo se događa po cijelom svijetu. Mi smo korak do toga da krv padne na ulicama. Ja vam to mogu posvjedočiti jer svakodnevno imam razgovore. Ovog trenutka Ivan Pokupec i Antonio Galinac štrajkaju glađu. Počeli su danas poslije podne. Štrajkat će glađu do ispunjena uvjeta, a uvjet je ukidanje COVID potvrda. Ajmo sad vidjeti taj prilog, režija. Molim vas, kasnije ćemo ovo drugo što imamo. Da vidimo prilog broj 4, bez ikakve cenzure, izjavu, onu ozbiljnu, o štrajku glađu, vjeroučitelj Ivan Pokupec, koji će uskoro glostovati u Bujici, dao je baš za jedan televiziji, a zašto, čut ćete u prilogu. Zapravo ne znam ni sam zašto sam došao štrajkat glađu. Dakle, vjerojatno dirnut očinskom brigom našeg premijera. Nemam zapravo objašnjenja. Ja kao antimasker, antivakser, antiznanstvenik, antizemljaš, antipanti na vratima. Jednostavno ne znam, možda je do mog psihičkog stanja što ja odbijam roditeljsku brigu naše vlasti, našeg stožera, naših ministara koji su nam sve omogućili, sve su nam dali. Idem kontra pravednih, istinoljubivih i uvijek istinitih medija. I zapravo ne znam ni sam, možda želim, ne znam, slavu, možda želim političku karijeru, nisam još siguran zašto sam ovdje, ali definitivno smatram da, evo, mislim da su ovi ljudi došli zapravo iskazati zahvalnost našem stožeru, našem premijeru, što brine za nas, što nas hrani, odijeva, čuva, što nam je sve omogućio. I ja sam zapravo tu, evo, samo da potvrdim tu njihovu zahvalnost prema našem velikom vođi i prema našim korona biskupima. Kažem, stvar je u meni, problem je u meni, definitivno. Dobro pogledajte i zapamtite ovog čovjeka. Sve pet, ja sam tu radi političke karijere. Molim lijepo.
lijepo, molim lijepo, molim lijepo, ljudi, da se zna. Ne, krivo. Dakle, ja pucam na Europarlament, to odmah govorim. Dakle, neću ja za ovu siću ovdje u našem saboru se klat s ovim našim, da prostiš, s ovom našom žgadijom. Ja pucam odma na Europarlament, a zadnja ambicija mi je postati predsjednik Europske komisije kako bi mogao pijan štipkati premijera za guzu. Ivane, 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 Ivane. Pošto je to jedina televizija u ovoj državi koja ne izvrće ono što je rečeno, pravu izjavu sam ostavio za Z1. Ovi ostali će od sad nadalje uvijek od mene dobiti ovaj tip izjave. Ja ovdje nisam zbog političara, nisam ovdje zbog ministra, nisam ovdje zbog stožera, nisam ovdje zbog Plenkovića. Ja sam ovdje upravo zbog ljudi, da ih na ovaj, pa malo i radikalni način pokušam probuditi, da oni koji su još uvijek nekako na ogradi, neodlučni, da shvate da moraju početi štititi svoja prava u svojoj svakodnevnici, u svojim realnim životima. U protivnom će ova stvar krenuti gazi dalje prema našoj djeci, a bojim se da će tada sva granica civiliziranosti biti prijeđena. Pokušaj dolaska na posao svaki dan izgleda slično. Dakle, ono što i drugima ja preporučam, ja video snimkom evidentiram da sam došao na posao, da sam spreman za rad, da nemam vidljivih niti osjetnih simptoma i nakon što to snimim, svoj dolazak na radno mjesto, svoju prvu interakciju sa ravnateljem i kad ugasimo snimku, tada još u pisanom obliku, obliku izjave, mu dam to na potpis. Dakle, sustav gradi priču na način da želi postaviti stvari kao da ja ne poštujem svoj ugovor o radu, a ja suprotno tome dokazujem da ja poštujem svoj ugovor o radu, svoje radne obaveze, svoja zaduženja i da je upravo poslodavac taj koji mi ne dozvoljava raditi. Nije mi se obratio nitko iz ministarstva, nitko iz Ureda za vjeronauk, nitko iz biskupije, dakle, to su sve moji nadređeni i s njihove strane je potpuno ignorancija trenutno vlada. Ljudi su u određenom trenutku zbog objektivnih ili subjektivnih razloga uglavnom pristali da li na cijepljenje, da li na testiranje. Ja ih razumijem, ja ih ne osuđujem, ali masovna je podrška, dakle, bila ona tiha ili glasnija. Ja bih rekao da velika većina ljudi je uz ovo što ovdje pokušavamo postići, a to je ukidanje COVID potvrda. Dok kad neko odavde ne bude otpeljan u hitnoj pomoći. Gospodine Klariću, hoće li zaista doći do toga da pokupec mora otići u hitnoj pomoći nakon što je ka glađu? Možda bolje u hitnoj nego u mrtvačkim kolima. Ja sam bio danas tamo kod njega. Ako je rekao da će to napraviti, on će to napraviti. Tu nema dileme. Ali znate što se još dogodilo? Kada je on to rekao, onda se pojavio ovaj gospodin Antonio, mladi dečko, Galinac, i kaže i ja ostajem. Nakon toga se njih još pet javilo da svaki dan neko još dodatno s njim štrajka glađu. Doslovno se dogodilo da više nema mjesta, pa su rekli podvojit ćemo. Do toga su do nas doveli. Dakle, to je situacija u kojoj je vrlo ozbiljna. To su ljudi koji su spremni riskirati vlastiti život za svoje uvjerenja, a njihove obitelji su ugrožene ne samo COVID potvrdama, nego nažalost možda i gubitkom roditelja. Ovo je vrlo ozbiljno. Idemo brzo na reklame, molim vas, režija, ne više od dvije. Budimo odgovorni. Dezinficirajmo površine u svojim domovima. Zaštitimo sebe i druge. Tehnopaneli namještaj. Najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu. Usluga savjetovanja i projektiranja. Uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Heinzlova 66 u Zagrebu. Tehnopaneli namještaj. Vaš stalni partner.
Eto, na satrak u studiju Bujice ekskluzivno s nama je Andrija Klarić, voditelj programa Na prosvjedu zajedno za slobodu protiv COVID potvrda, koje je u subotu na noge digao cijelu naciju. Gospodine Klariću, neki su rekli da je možda izglas referendum. Naime, vidjeli smo zapravo da vas podržavaju iz parlamenta Domovinski pokret i Most, suverenisti, eto, oni su se cijepili pa vas ne podržavaju, ali protiv vas su se već oglasili i Možemo, i SDP, i HDZ. To je zapravo ljevica, lijevi centar HDZ, pa onda malo lijevi SDP, pa krajnja ljevica Možemo. Oni su protiv. Ja sad ne želim politizirati, ali ću vas pitati o referendumskoj inicijativi, gdje su neki mislili da se to može riješiti referendumom. Što vi o tome mislite? Evo, samo da se još osvrne na to što kažete koje su stranke ljevica, desnica gore, odnosno na trgu, nije bilo ljevice, nije bilo desnice. Nije bilo cijepljenih i necijepljenih. Nije bilo nacija različitih religija. Bili su samo ljudi koji su jasno prepoznali šta je dobro, a šta je zlo. Ljudi koji su protiv tiranije, protiv nametanja za slobodnu volju, za ono što imamo ustavno zagarantirano. A sada se nastavimo. Ići na referendum za nešto što nam je ustavno zagarantirano, to slikovito rečeno kao da vlada odluči da vam odreže nogu, onda vi idete na referendum kako bi njima rekli da nemaju pravo na to. Besmisleno pitanje. Međutim, gdje sad? Dok mi prođemo s procedurom referenduma, mi smo u dubokoj tiraniji. Mi smo već na ulici, već, ne daj Bože, može pas krv kao što je palo u Evropi. Zakasnili su sa tom inicijativom. To je trebalo napraviti puno prije. Covid potvrde su donesene u 4. mjesecu u Europskom parlamentu. Tada smo pisali svim europarlamentarcima. U 5. mjesecu su izglasane u Hrvatskoj. Pisali smo svim hrvatskim parlamentarcima. U 1.6. su počeli vrijediti kao Covid propusnica za lakše putovanje, a danas je dozvola za život. Zašto su spavali odmah? Naime, ja mislim da ovog trenutka su svi, čast izuzecima, zaspali u tom saboru i sada su građani sami odlučili da se pobrinu za sebe jer smo napušteni od svih institucija, od onih koji se trebaju navodno baviti našim ljudskim pravima i slobodama, od onih koji su u naše ime u parlamentu izglasavaju zakone i dogodilo se ovo. Da su briljantni, krasni, obični ljudi iz cijele Hrvatske se digli na noge, digli se kao nikada do sada i pokazali što žele. Žele jasno ukidanje COVID potvrda. Međutim, eto, da budemo potpuno profesionalni i objektivni, kako smo pustili predsjednika Milanovića, sada ćete vidjeti što je sa sigurne udaljenosti. Doduše, predsjednik je bio negdje u Slavoniji, čini mi se, sa Hrvatskom vojskom. A premijer Plenković je bio u Otočcu ob Krki. To vam je jedan jako lijepi dvorac, sigurna udaljenost. I on je od tamo dao izjavu o prosvjednicima. Pazite šta je rekao o njima. To su slabići, paraziti i profiteri. Njihove teme su da ih muči vatica. Dakle, to su junaci. Boli ih vatica. Vatica. Imate ljude koji nastoje iskoristiti nečije strahove, nečije eventualno neznanje, neinformiranost radi straha od vatice. To su junaci koji su se, da ne kažem što, vatice. Gospodine Klariću, jeste se vi, da ne kažem što, vatice? Što bi narod rekao, ko o čemu, prostitutka o poštenju. Tako i moj imenjak o hrabrosti. Da, bojim se vatice. Otprilike jednako kao što se on bojao stati u obranu domovine, čiji je danas premijer i građanima svojim uzima slobodu. Toliko o tom gospodinu, o njegovoj izjavi, jer mislim ne zaslužuje više od ovoga. Govori da su to profiteri, kukavice. Da, ne znam na koga misli. Možda misli da je neko od njegovih ministara bio tamo među nama. Što dalje, gospodine Klariću? Kakav je plan za dalje? Kako će sve ovo završiti? Kakve su vaše daljnje akcije? Dalje će se ovo završiti onako kako svaki građanin odluči. Dakle, ovdje među nama nema onih koji će reći što ćemo raditi. Mi smo slobodni ljudi.
Slobodni ljudi znači da će to što ima i što im je prirodno pravo i ustavno zagarantirano koristiti svaki dan. Svaki onaj koji je bio na skupu i onaj koji nije i koji podržava se treba svakodnevno ponašati u tom duhu jer nema nam niko pravo uzimati pravo na disanje. Nema niko pravo uzimati pravo na kretanje, na rad, na egzistenciju. To je naše pravo i toga trebamo svaki dan uzeti. Stoga, dragi ljudi, svi oni koji nas podržavate, a i svi oni koji ne, nevažno, vi svoju slobodu uzimajte svaki dan onako kako vam pripada. Nemojte dozvoliti ikome da vam bilo što napravi. A svi oni koji vas osuđuju, oni, kako ih ja nazivam, instant diktatori iz kućne radinosti, koji bi vas zatvarale u kuće, ja vam predlažem, kako bi ja učinio, smislite najgore moguće psine koje znate, zakonite psine. I ako već oni misle nama zagorčati život, zagorčit ćemo mi njima. Pa, na primjer, ako se javi neki genijalni poduzetnik koji kaže da nam treba zabraniti ulazak u dućane i zabraniti nam da se hranimo, pronađite njihovo skladište, na primjer, uzmete lokot, prođete pored ulaznih vrata, postavite taj lokot, pa kad ujutro njegovi kamioni krenu na dostavu, treba će mu nekoliko sati dok on to oslobodi kako bi kamioni došli. Pa onda kad kamion negdje ode, pa taman istovari kamion, opet mu zavežete taj lanac. Tamo pa da opet. Pa da vidi kako znači kad nekome zagoćate život. To je građanski neposluh, znači. Tako je. Naprimjer, kad jedna gospođa kaže vrijeme je da ih zatvorimo u kuće, onda mu pronađite njen stan. To su moje kreativne ideje, svaki od vas može. Njen stan pa fino cigle joj zapakirajte ispred ulaza, pa je zatvorite da ona vidi kako izgleda to što ona želi nama napraviti. Dakle, mi smo doživjeli takve podjele koje se ne pamte, bez presedana. Međutim, ima tu i dobra vijest. Ovo što se dogodilo na trgu, najveću zaslugu, daleko najveću zaslugu, a to je briljantna stvar, ima upravo premijer. On nas je ujedinio kao niko do sada. Njegove besmislene odluke, njegova promašena politika, potpomognuta sa onim stožerom koji se potpuno izgubio i medijima koji navijački, propagandno podržavaju to, nas je ujedinio na ovakav način. Ja mu se ovdje stvarno pred svima zahvaljujem, jer bez njegove pomoći mi ovo ne bi uspjeli. I svakodnevnim mjerama, a sad se prijeti da će od petka uvesti kazne, dakle kreću da uvode kazne za sve one koji čak kažu ili pozovu na neposluh, samo vi uvedite kazne. Što god više vi uvodite, mi se više ujedinjujemo. I morate znati da ćemo u ovoj borbi pobijediti i da smo već pobijedili. Samo je pitanje trenutka kada će se to manifestirati. Gospodine Klariću, evo za kraj kao možda jedna motivacija da ne zaboravimo i naše iseljenike, naše Hrvate u Australiji, gdje također nije baš najbolja situacija. Režija, molim ovaj zadnji prilog iz Melburna da se pripremi, da vidimo i hrvatske trobojnice na velikom australskom prosvjedu za slobodu u Melburnu. Hrvatska je uz vas, draga braćo, Hrvati u Australiji, ali uz pripadnike naroda u Australiji, svih onih zastava koje su bile tamo. Nema razlike. Trebamo biti ljudi. Gospodine Klarić, završite emisiju. Dragi narode hrvatski i građani Republike Hrvatske,
Živite svoju slobodu. Digli smo se, pogledajte koliko nas ima. Imamo jedinstvo. Niko nam ovo neće pokvariti. Živite svaki dan kao da je posljednji, a mi ćemo u ovoj tirani izvojevati svoju slobodu koju ste nam oteli. Ne dajmo se. Hvala vam lijepa, gospodine Klariću, na gostovanju u Bujici. Hvala na pozivu. Z1 televizija, redakcija Bujice i neke naše partnerske televizije i dalje ćemo ovo pratiti bez cenzure na način na koji jedino znamo, a to je istinom. Vidimo se, veliki pozdrav svim Hrvaticama, Hrvatima diljem svijeta, a naročito ovima koji su nam poslali ove lijepe kadrove iz Melburna. Doviđenja.